Matej, film îl zici? Soft. Da, normal. 5-0, m-a văzut un rezultat. 3 toczke. Să odbeajem o brede vliko 8 bodova. Drugi smo. Skoro je tvoj, da? Softne i frmne. A da, davno sam zadovoljna z igrom. Možda bi još nešto trebalo da isteče bolje, bas igra možda, ali toliko je dobro danas. Ali, dobro, penal sam šutirala jer treneru rekao da ja šutiram, a ne volim isto da šutiram penale. A sad sam prezela odgovornost i šutnula i išlo gore. Fyrverk í sennanleik, sátt með hvernig þið sigur hálfum að spila hérst? Da, drugu polovreme bolje bilo, u prvo smo imali šanse, a nismo iskoristili sve, ali u drugu smo iskoristili svoje šanse i stavili. Núna var festivalin best í fyrstu nýju umfyrnum, kom það fyrir óvart, þetta var? Ja sam bila presenečena, da sam bila izbrana za igračicu od 1. do 9. kola. Dobro, to mi je dobar motiv da igram još bolje, da se borim